Dobar dan, poštovani gledatelji. Pratite ZIP. Više od 600 afganistanskih muškaraca, žena i djece stisnulo se čučeći jedno uz drugo na podu američkog teretnog zrakoplova u očajničkom pokušaju da što prije napuste Kabul koji su u svoje ruke preuzeli talibani. Tisuće drugih koji pokušavaju što prije napustiti zemlju preplavilo je zračnu luku afganistanskog glavnog grada. Grčka ne može postati ulaz u Europsku uniju za Afganistance koji bježe od eskalacije sukoba u domovini, rekao je danas grčki ministar migracija, pozivajući na zajednički odgovor EU-a na krizu. U Hrvatskoj je pak politička platforma Možemo, čiji je čelnik zagrebački gradonačelnik, poručila da bi Hrvatska trebala osigurati evakuaciju hrvatskih državljana i podržati međunarodnu zaštitu za izbjeglice iz Afganistana, kao što bi to trebale napraviti i sve članice NATO-a koje su slale vojne snage u Afganistan. Budući da smo u Afganistanu bili vojno prisutni, dio odgovornosti za trenutnu situaciju snosi i naša zemlja. Ali i neovisno o tome, sada je nedopustivo okrenuti leđa svim onim građankama i građanima Afganistana koji su pokušavali izgraditi Afganistan kao demokratsko društvo. Najmanje što u ovom trenutku možemo učiniti jest osigurati evakuaciju državljana Republike Hrvatske i osigurati međunarodnu zaštitu za izbjeglice iz Afganistana, kao što bi to trebale napraviti i sve članice NATO-a koje su slale vojne snage u Afganistan, ali i druge zemlje spremne pomoći ljudima koji traže međunarodnu zaštitu. Ovo su nemile scene koje gledamo u Afganistanu i traje isto tako sastanak na razini Europske unije, kako da se Europska unija postavi prema tome. U svakom slučaju mislim da tu i Hrvatska treba biti solidarna sa građanima i građankama Afganistana i u smislu dogovara se isto tako politika oko odobravanja azila. Posebice za one građane koji su zapravo sa našim zemljama surađivali u ovim godinama. I u tom smislu mislim kažem da Hrvatska treba apsolutno pokazati jednu solidarnost i sudjelovati na razini i cijela Europska unija pokazati jednu solidarnost prema građanima Afganistana što se tiče odobravanja azila kako ne bi bili žrtve novog režima što se nadam se neće dogoditi. Mi smo bili tamo prisutni u tom smislu i itekako imamo onda i odgovornost da zajedno sa svim drugim državama članicama Europske unije pokažemo solidarnost i što se tiče odobravanja azila. Noćas u 1 sat i 58 minuta zabilježen je prilično jak potres s epicentrom kod Petrinje, magnitude 4,2 prema Richteru. Osjetio se u široj okolici Petrinje, Siska i Zagreba. Samo 29 minuta poslije dogodio se još jedan slabiji potres. Srećom nije bilo veće štete niti gubitka ljudskih života. Ovakav potres kao i oni manji bili su očekivani. Riječ je o dijelu serije potresa još od petrinjskog potresa u prosincu, ističu se izmolozi. A od zagrebačkog potresa prošlo je gotovo godina i pol. Tlo pod nogama se još uvijek trese, a obnova ide puževim korakom. Nema veće štete od jakog potresa koji je nešto prije 2 sata u noći snagom od 4,2 prema Richteru zatresao Banovinu s epicentrom kod Petrinje. Potres se osjetio i u Zagrebu. U gradu Zagrebu nije bilo novih šteta, odnosno bila je jedna prijava štete koja se trenutno obrađuje, ali izuzev toga nije bilo novih prijava. Kroz sljedećih nekoliko dana imenovat ćemo novog VD pročelnika Ureda za upravljanje u hitnim situacijama, tako da ćemo imati pokriven i taj aspekt brige za obnovu i promptne reakcije. Tako za eventualne buduće katastrofe. A one prošle katastrofe još se utvrđuju. Mobilni timovi operiraju već 5. tjedan. U mjesec dana obradili su 958 prijavljenih nekretnina s crvenom naljepnicom. A od ovog tjedna započeo je obilazak oštećenih nekretnina sa žutom naljepnicom. Njih 4072. Po istom planu kao i pri obilasku prijavitelja koji su prijavili nekretnine sa crvenom naljepnicom. Tako je u gradskoj četvrti Podsljeme do danas od 420 zaprimljenih prijava kontaktirano 210 prijavitelja te je dogovoren obilazak 53 objekta. Dakle, šteta se još uvijek utvrđuje, a obnova izgleda stoji ili sporo napreduje. Čini nam se da bi obnova mogla biti brža, da određena koordinacija između dionika obnove, dakle projektanata, izvođača, nadzora,
službe za zaštitu, odnosno konzervatora, bi mogla biti intenzivnija i u tom smislu smo urgirali da se događaju češće i intenzivnije koordinacije na kojima ćemo prisustvovati i mi. Zamjenik gradonačelnika smatra da će se rokovi poštovati, ali očito je da ovaj sistem ne funkcionira najbolje i da će se stvari morati mijenjati. Pa rekao sam već da se razmatraju i te opcije oko izmjena zakona, sve ono što će dovesti do ubrzanja obnove pa i omogućavanja lakšeg samoobnove od strane građana pa da im se onda povrati taj financijski trošak kasnije, mi ćemo podržati. Isto tako sam već i najavio da ćemo gledati takve izmjene zakona i u Hrvatskom saboru što se tiče našeg saborskog kluba. Ono što i dalje radimo je da koristimo sve kapacitete grada Zagreba koje imamo s obzirom da nemamo nadležnost da odlučujemo o zahtjevima, niti smo mi ti koji po zakonu trebaju u konačnici u većini financirati obnovu, nego je to država. I očito da potreba su nova zakonodavna rješenja, izmjene zakona o obnovi, a možda i nekih drugih zakona kako bi se olakšala samo obnova od strane građana, koja bi i dalje bila financirana kasnije retroaktivno od strane države, a onda u manjem udjelu od strane grada. Problem nije samo u zakonu o obnovi, već i u podzakonskim aktima, ističe gradonačelnik. Isto tako treba reći da se u dobroj mjeri razrađuje prava procedura obnove tek programom mjera koje donosi vlada, znači podzakonskim, ajmo reći, aktima. I taj program mjera isto definitivno nešto se treba mijenjati. Tu imamo cijene koje su potpuno nerealne, znači jednostavno ne možete napraviti projektnu dokumentaciju za takve fiksno određene cijene na tržištu, jednostavno se niko neće javiti od firmi i tu očito da to ne funkcionira. Osim problema s obnovom privatnih građevina, javlja se i problem obnova javnih građevina. Dakle, mora doći do izmjene programa mjera i sve ovo što ste naveli, ja se slažem. Cijene su preniske jer su cijene i radova i materijala otišle gore, čak i neovisno o potresu, cijene građevinskog čelika na razini cijelog svijeta su otišle gore. Mi imamo veliki problem s tim za neke objekte do kojih nam je jako stalo, kao recimo Hrvatski prirodoslovni muzej, čija cijena je u odnosu na onu prvu procjenu iz 2018. skočila čak 4 puta. Rok za korištenje sredstava iz Fonda solidarnosti koji je 30. lipnja 2022. nije realan, ističe zamjenik gradonačelnika. Tu računamo na vladinu inicijativu da se promovira, jer je bilo nekih već sugestija da će se to dogoditi, da će se zatražiti prolongacija, što se, podsjećam, nikada nije dogodilo, nažalost, ali mislim da sad imamo objektivne okolnosti, odnosno objektivne argumente da to zatražimo, a to je COVID prije svega. A kad smo kod potresa i obnove, prijedlog gradonačelnika je da se obeštete i vlasnici vozila koja su stradala u potresima prošle godine, a nalazila su se na javnim površinama. Dodjelu novčane pomoći građanima grada Zagreba za štete na osobnim automobilima koji su oštećeni u potresu na javnim površinama u gradu Zagrebu, znači koji su oštećeni u potresima i 22. ožujka i 29. prosinca prošle godine, tu će biti novčana pomoć od strane grada Zagreba u iznosu od 20% procjene štete osiguravatelja gdje je bilo osiguran automobil, ali ne više od 7.500 kuna. Znači, to je jedna financijska pomoć grada koja ne pokriva totalnu štetu, ali je nekakva pomoć i za oštećene automobile koji su oštećeni javnim površinama za vrijeme ova dva potresa prošle godine. Zagrebačka čistoća počinje ponovno odvoziti glomazni otpad koji se proteklih dana sve više gomilao po gradu. Osim toga, pronađena je i dogovorena nova lokacija za privremeno skladištenje tog otpada. Ugovor je sklopljen na 75 dana, a to bi, poručuje gradonačelnik, trebalo biti dovoljno vremena da grad nabavi vlastite drobilice i na taj način ostvari uštedu u odnosu na dosadašnji način zbrinjavanja otpada. Zagreb je već godinama u problemima po pitanju zbrinjavanja otpada, a ovih dana vidjeli smo kulminaciju tih problema u vidu velikih količina glomaznog otpada diljem grada. Gradonačelnik Tomašević rekao je da čistoća počinje uklanjati glomazni otpad, dodajući da je Zagrebački holding
sklopio ugovor kojim je u Sesvetskom Kraljevcu na 75 dana osigurana lokacija za privremeno skladištenje tog otpada. Što se tiče odluke o kupnji drobilica, tu je došlo 5 ponuda i to bi trebalo, kao što sam već najavio, ta odluka bi trebala biti donesena, nadam se, do kraja tjedna. Međutim, nakon toga ide rok mirovanja, nakon donošenja odluke, i ako bude žalbi, onda ide još i odluka o žalbama na DEKOM-u, tako da to je isto tako, tu je isto tako onda i rok za isporuku. Što se tiče biootpada, u ovom trenutku za njegovo zbrinjavanje ne postoje rješenja. Budući da grad nema vlastitu kompostanu, ali na tome ćemo raditi, za to će trebati isto tako vremena. Tako da će biti jedna šarolika situacija. U određene frakcije otpada će grad Zagreb, kao i do sada, možda još i više, zapravo prodavati privatnim poduzećima. Određene frakcije otpada će plaćati privatnim poduzećima da to oporabe. To će biti jedna dinamična situacija koja će se mijenjati. Jedan od koraka su ranije spomenute drobilice za glomazni otpad koje bi trebale, tvrdi gradonačelnik, donijeti znatne uštede. No zbog aktualnih problema po gradu su počela nicati divlja odlagališta. Pozivamo sve građane da prijave takva odlagališta ilegalna glomaznog otpada i da se to počne čistiti sa ulica. To mogu napraviti i putem aplikacije e-redar. I to će biti, ajmo reći, prioritet. Znači da se takav glomazni otpad što prije uklanja sa ulica i naravno da se počne prazniti reciklažna dvorišta kako bi građani mogli isto tako ponovno odlagati glomazni otpad. Sve u svemu, briga o otpadu u Zagrebu pod novom gradskom upravom trebala bi doživjeti prijeko potrebne promjene. O izmjeni modela zakupa površina javne namjene u Zagrebu provedena je javna rasprava. Svoje komentare pisali su građani koji su na adventu i sličnim manifestacijama samo gosti, ali i oni koji su od dosadašnje prakse, kako je provodila bivša gradska vlast, imali milijunske koristi. Model davanja u zakup površina javne namjene nova gradska uprava želi promijeniti. Naime, dosadašnji koji se isticao kod primjerice adventskih kućica bio je, ako je suditi po dosadašnjim medijskim izvještajima, pravo leglo nepotizma i pogodovanja. Na ovu temu je provedena i javna rasprava u kojoj su neki, kojima je dosadašnji model očito odgovarao, tražili da se zadrži opcija podzakupa kakva je bila do sada. Spomenula sam da su se i organizatori tih manifestacija javljali. Oni su zapravo zagovarali da podzakup i dalje ostane. Argumentirali su to time što preuzimaju sav poslovni rizik. U tom smislu žele i osigurati profit i u svakom smislu organizaciju te manifestacije. No, s obzirom na dosadašnju praksu kod podzakupa, doista smatramo da zabrana podzakupa mora ostati i te neke od primjedbi mogu se adresirati time da se zapravo razdvoji natječaj za program od natječaja za prijavu ugostiteljskih usluga i na druge načine. No, bilo je, nastavlja Dolenec, i dobrih prijedloga organizatora. Prema sadašnjoj odluci, zapravo kriteriji u natječaju, presudni kriterij je cijena. Organizatori skreću pozornost da bi bilo dobro da zapravo natjecanju za korištenje javne površine uzme se u obzir iskustvo, također reference i nekako u cjelovitom smislu koncept samih manifestacija. Smatramo to dobrim prijedlogom i zapravo ćemo se potruditi ugraditi ga u natječajni postupak. Novinari su gradonačelnika pitali po kojim kriterijima je imenovao članove povjerenstva, posebno u ono za zakup javnih površina. Uzeo sam isključivo zaposlenike gradske uprave i to iz različitih gradskih ureda. Znači, oni koji su bitni, primjerice Gradski ured za kulturu, Gradski ured za gospodarstvo, budući da se radi o različitim aspektima kada se donose odluke o dodjeljivanju javnih površina u zakup, tu je potrebna i zaštita zelenila i zaštita kulturnih spomenika na neki način. S treće strane, radi se o kulturnim programima, obično kad se radi o manifestacijama, pa je potrebno evaluirati te kulturne programe. S četvrte strane, radi se o gospodarsko bitnim manifestacijama za turizam i gospodarstvo grada Zagreba. I još jedan kriterij bio je da u to povjerenstvo nisu mogli oni koji su do sad bili njegovi članovi, jer, i tu se vraćamo na početak priče, vidjeli smo kako se do sada pogodovalo pojedincima u čije džepove se, kako ispada, slijevao novac koji je trebao završiti u gradskoj blagajni.
Riječ je danas bilo i o obustavi mjere roditelj-odgojitelj, o kojoj je provedena javna rasprava, a sada joj slijedi evaluacija. Zamjenica gradonačelnika Danijela Dolenec rekla je da će obustava prijava za tu mjeru vrijediti od 6. rujna, to jest da će s takvim prijedlogom ići prema Gradskoj skupštini. Značilo bi da nakon 6. rujna više se novi korisnici ne mogu prijavljivati dok traje evaluacija mjere. Neki broj prigovora predlagao je da taj rok bude kasniji. Neki smatraju da taj rok treba biti krajem godine. Dosta, čini mi se da 6 komentara traži da to produžimo još godinu dana. Neki predlažu i do 2024. I tu bih htjela reći da smo svjesni da je svaki rok u tom smislu težak za odrediti, odnosno da nema nužno sretnog rješenja. Uvijek bi moglo biti još malo duže ili još malo kasnije. Mi smatramo da je važno da doista zaustavimo prijave novih korisnika dok se mjera sveobuhvatno ne analizira. Na sjednici Gradskog odbora za statut, poslovnik i propise danas se razgovaralo o odlukama koje će se naći na dnevnom redu iduće skupštinske sjednice, koja će se održati 26. kolovoza. Konkretno radi se o ponavljanju izbora za članove vijeća mjesnog odbora Dotrščina te financiranju političkih stranaka. Jedno je raspisivanje izbora, odnosno ponovljenih izbora za vijeće mjesnog odbora Dotrščina, koje se nije uspjelo konstituirati u roku, odnosno nakon 3 pokušaja konstituiranja. Dakle, određen je datum izbora 3.10. I druga tema je odluka o godišnjem financiranju političkih stranaka iz gradskog proračuna, kojeg isto predlagač naš odbor. Dakle, tu se radi o tome da se sredstva koja su predviđena proračunom za financiranje političkih stranaka u iznosu od 2,7 miliona kuna na godišnjoj razini sad raspoređuju, s obzirom da imamo nove zastupnike, novi raspored zastupnika u Gradskoj skupštini, onda u stvari tu odluku treba ponovo donijeti. To je čisto tehničko pitanje, ona se ne može mijenjati, odnosno taj iznos se sam ne može mijenjati prije nego što se mijenja proračun. Jel? I to je to. Znači, obje odluke su usvojene i one idu onda na dnevni red skupštine. Prešutna prekoračenja na tekućim računima građane koji ih koriste mogu dovesti u velike neprilike. Kamate su osjetno više nego kod dopuštenih prekoračenja, a banke o tome nedovoljno informiraju svoje klijente. Poručuju to i iz Udruga za zaštitu potrošača, pozivajući banke za nepoštenu poslovnu praksu. Spominju i potencijalne tužbe. No pitanje je hoće li to zato biti elemenata, jer prešutno prekoračenje nije nezakonito i nitko građane ne tjera da koriste taj novac. Ipak problem je u tome što za njime nerijetko posegnu oni koji se već nalaze u financijskim teškoćama, a prešutnim prekoračenjima ih samo produbljuju. Hrvatska narodna banka krajem srpnja je od banaka zatražila da pravila za prešutna prekoračenja na tekućim računima izjednači s onima koja vrijede za dopuštena prekoračenja. Naime, u HNB-u su utvrdili da prešutna prekoračenja, koja nerijetko dosegnu čak 300% mjesečnih primanja građana, čine otprilike 95% svih prekoračenja u Hrvatskoj. Prilikom, ajmo ga nazvat, normalnim, poznatim prekoračenjem po tekućem računu, vi trebate dostaviti isplatne liste, vi trebate otići u banku, naravno tu dobijete uvjete poslovanja od banke, dobijete najbitniju stvar koliko vam je zatezna kamata. I to je najbitnija stvar, što kada se radi i pričamo o nekakvim prešutnim kreditima, vi ne dobijete ništa. Dakle, dopušteno prekoračenje banka ugovara s klijentom, dok od prešutno, kako mu ime kaže, to nije slučaj. Kamate za prešutna su u pravilu više nego kod dopuštenih prekoračenja, no banke, kako tvrde udrugama za zaštitu potrošača, klijente ne informiraju o svim uvjetima korištenja tog novca, to jest kolika je kamata, u kojem roku ih banka može tražiti da vrate novac i slično. Sve u svemu, plodno tlo za ulazak u financijske probleme. Dakle, neko dobije otkaz ili mu se smanji plaća, ode na bolovanje, dakle smanja mu se primanje, banka ga traži da to jednokratno podmiri, a ako ne podmiri može mu napraviti ovrhu, onda znate kako to ide sa ovrhama. Jel? Dakle, klijent se vrlo, odnosno potrošač se vrlo lako može naći u nezgodnoj situaciji. Znači, vi imate 20.000 kuna potraživanja od strane banke i imate rok od 30 dana ga za podmiriti. Ostali ste bez posla, pa di ćete vi naći 20.000 kuna? I onda vas blokiraju,
blokiraju vam račun putem ovrhe. Imate i dalje obaveze plaćanja ostalih računa u svom životu, a ne možete ih platiti. I uhvatite se u začaranom krugu. Uvjeti prekoračenja bi se u buduće trebali bolje regulirati jer se ide u izmjene zakona o potrošačkom kreditiranju. Koji onako moramo mijenjati zbog ulaska u eurozonu. Znači da ta dopuštena prekoračenja će biti najviše 1500 kuna na 90 dana i vjerojatno sa istom kamatom kao i ovo dopušteno prekoračenje. Dakle, to više ne bi moglo onda biti izvanredni izvor zarade bankama. Prešutno prekoračenje nije nelegalno, ali predstavlja primjer nepoštene poslovne prakse, poručuju iz udruga. Bitna je stvar da se sada to uočilo. Mi smo uzeli nekakav period, kolega i ja, nekih 3 godine, i gdje evidentno su se građani zakidali za tu kamatnu stopu koja je najveći problem. I tu se radi o velikim iznosima. Procjenjuje se da su banke, zahvaljujući kamatama od oko 10%, građanima uzele otprilike 350 milijuna kuna više nego što bi to učinile preko dopuštenih prekoračenja. Tu bi se moglo naći elemenata za tužbe, s osnova ove nepoštene prakse, ali poznavajući našu sudsku praksu, ne vjerujem da će se puno potrošača na to odlučiti. Sastat ćemo se definitivno sa svojim odvjetničkim timom da vidimo u kome smjeru pravnome se može ići. Ne odbacujem mogućnost tužbe, kolektivne posebno. Hoće li biti temelja za tužbe, tek ćemo doznati. Iz Hrvatske udruge banaka su poručili da je prešutno prekoračenje fleksibilan proizvod namijenjen klijentima koji dodatne izvore sredstava trebaju u vrlo kratkom vremenskom roku i uz minimalne procedure, zbog čega je skuplji u odnosu na druge vrste kredita. U posljednje 24 sata zabilježen je 341 novi slučaj zaraze koronavirusom. Te je broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas ukupno 1803. Među njima je 220 pacijenata na bolničkom liječenju. Od toga na respiratoru njih 26. Preminule su 3 osobe. Cijepljeno je 41,45% ukupno stanovništva, odnosno 49,82% odraslog stanovništva. Uz najfrekventniji prolaz u metropoli, samo 150 metara od ulaza u gradsku upravu, blizu koncertne dvorane Vatroslava Lisinskog i velebnog spomenika domovini nalazi se bivša zgrada banke, danas devastirani objekt. Riječ je o izrazito atraktivnoj lokaciji na samoj središnjoj osi Zagreba. A kako zgrada izgrađena 1964. godine za potrebe komunalne banke izgleda danas, pogledajmo. Uz napomenu kako nije oštećena u potresu, već samo za puštena. Danas u Zagrebu većinom oblačno sa kišom. Krajem dana moguća su sunčana razdoblja. Pogledajmo i kako nas vrijeme očekuje sutra.
U prvom dijelu dana na sjevernom Jadranu pretežno sunčano, a u ostalim dijelovima zemlje oblačno s mjestimičnom kišom. Poslije podne slijedi razvedravanje uz mogućnost mjestimičnog pljuska. Vjetar većinom slab. Najniža jutarnja temperatura od 12 do 17, na Jadranu između 18 i 24 Celzijeva stupnja, a najviša dnevna od 21 do 26, na Jadranu između 26 i 31 stupanj. UV indeks u većini zemlje visok, jedino na istoku umjeren. Biometeorološka prognoza je povoljna. Došli do kraja ovih vijesti. Hvala na pozornosti, doviđenja.